Stojimo pred teško oštećenim zdanjem crkve svetoga Nikolaja. Jedinim zdanjem koje je ovoliko na području grada Petrinje od pravoslavnih crkava i pravoslavnih crkvenih objekata postoji, oko kojega smo se mogli i pod kojim smo se danas mogli ovdje okupljali godinama. Zbog toga što se najveći dio naših osjećaja, naših očekivanja i našega rada preselio na područje Sisačko-moslavačke županije, u Petrinju, u Glinu, u Dvor, u Kostajnicu, u Majur, u Sunju, u Sisak. Ljude koji vode države u našem susjedstvu, ljude koji vode kompanije u našem susjedstvu, našim susjedstvu, susjednim zemljama, ljude koji su obični građani, a koji ono što je pretrpila ova sredina, Sisačko-moslavačka županija, objedinjuje u istom osjećaju solidarnosti, u istom osjećaju brige i u istom osjećaju očekivanja i nade da će se život koji je teško poremećen i u kojem su značajan broj ljudi izgubio živote, da će se život ovdje obnoviti i roditi iznova. I ja sam prije neki dan banijac. Kad imaju vam stožer, ja sam banijac. I svi, mi tu smo, banijke i banijice. I radimo da pomognemo teško stradalim građanima. I ono što je dobro u ovo božićno vrijeme, a to da govorim stvarno svakog dana, je taj duh solidarnosti među ljudima. Očekujemo da bude obiteljsko okupljanje. Svi mi ponekad imamo različite datume i rođenja, različite porijekla, različite vjeroispovijesti, ali danas Petrinja ima to jedno zajedništvo, obiteljsko zajedništvo, da izvučemo pouku i da kažemo da smo jedna velika, ogromna obitelj sa velikim problemima.